Posljednjih godinu dana najistočniju hrvatsku županiju zadesili su veliki problemi. Danas smo županija koja se pokušava othrvati brojnim problemima koji nas pritišću. Od demografske krize, izgradnje prometne, logističke infrastrukture do otklanjanja posljedica prirodnih nepogoda i još uvijek aktualne afričke svinjske kuge. Ostavila je afrička svinjska kuga iza sebe neizmjernu štetu za poljoprivrednike toga kraja. I dok su mnogi muku mučili što učiniti po tom problemu, žitelje te županije zatekla je nova nevolja. Vrijednost sanacije gotovo 7,2 milijuna eura koje smo odlukom Vlade Republike Hrvatske dobili na raspolaganje i koje ćemo utrošiti za sanaciju stambenih objekata u našoj županiji. Zbog afričke svinjske kuge i olujnog nevremena Vlada Republike Hrvatske uložila je više od 17 milijuna eura u svrhu što bržeg oporavka županije. Bile su ovo i neke od glavnih tema Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske održane povodom obilježavanja Dana županije. Nije ipak sve sivo. Pokazuje kako je Vukovarsko-srijemska županija do sada povukla preko 600 milijuna eura sredstava iz različitih fondova za provedbu brojnih projekata. Svakako se najveći dio, oko 560 milijuna eura, odnosi na sredstva iz fondova Europske unije, a oko 28 milijuna eura odnosi na sredstva iz nacionalnog programa. Zbog već spominjanog olujnog nevremena dodatna pažnja se obraća na prirodne nepogode. Moramo istaknuti projekt iz područja upravljanja katastrofama, a to je modernizacija lijevo obalnih savskih nasipa od Račinovaca do Nove Gradiške, čija je vrijednost veća od 40 milijuna eura. Naime, svi smo itekako svjesni važnosti upravo ovih projekata na naše vrijeme kada smo izloženi iznenadnim prirodnim nepogodama. Veliki projekti odrađeni su i u zdravstvu. Potpuno rekonstruirani i obnovljeni domovi zdravlja Vinkovci i Vukovar, ukupno 2,5 milijuna eura. Novo izgrađeni objekti hitne pomoći Vinkovci i Vukovar, te projektiranje Županje, ukupno 1,7 milijuna eura. Nabava vozila hitne pomoći, 3 u nabavi, a 3 realizirana, ukupno 500.000 eura. Opremanje Vinkovačke bolnice, nabava dugo očekivanog uređaja za magnetnu rezonancu uz pomoć Vlade Hrvatske i odlukom Hrvatske vlade u vrijednosti od 1,3 milijuna eura. U budućnosti plan je i dodatno se okrenuti turizmu. Najnovije brojke noćenja, dolazaka i ostvarenih prihoda govore u prilog činjenici da imamo ogroman potencijal u razvoju kontinentalnog turizma, prekrasan krajolik, bogatu kulturu, povijest, etno i gastro ponudu, uz poznatu gostoljubivost našeg čovjeka, jamstvo je uspjeha uz nužan razvoj kvalitetnih smještajnih kapaciteta. Sve ovo samo je dio planova koje županija namjerava odraditi, a koje će, kako je istaknuto ovom prilikom, Vlada i nadalje podupirati. Slavonija, Baranja i Srijem. Tako su od listopada 2016. godine do srpnja ove godine, kad smo održali posljednju sjednicu Savjeta Slavoniju, Baranju i Srijem za 5 slavonskih županija, ugovoreno 3 milijarde eura. Odnosno na podatke predstavljene tijekom prethodne sjednice Savjeta, u razdoblju od listopada 2002. do lipnja 2023. godine ostvaren je porast od gotovo 194 milijuna eura ugovorenih sredstava. Kao i svake godine za zaslužne pojedince i kolektive pripremljena su i podijeljena posebna priznanja Vukovarsko-srijemske županije.